osjećaj je odličan stvarno, jer je naravno u Splitu uvijek dobar ambijent i lijepo igrati pred takvim ambijentom. Nisam dobio dojam da oni mogu biti prvaci. Realno, jer su baš u lošem momentu, puno ovise o Livaji, o njegovom raspoloženju, imaju puno problema što se tiče i kadra, puno ozlijeđenih igrača. I jednostavno, evo, sad je ovo dvije utakmice s Hajdukom, odnosno s Dinamom, su pokazale njihovo trenutačno stanje, u najgorem trenutku za njih, ali mislim da je Hajduk oživio Dinamo. Znači, oni su ih oživili i sad Dinamo s pravom može računati i na naslov.